3 puta dnevno si razmišljam, ajme, gdje je ovo doista bilo do sad u mom životu. Bonjour Beauty postoji već 5 godina, znači radimo tretmane lica, tijela, depilacije i nokte. Kroz ostale godine sam završila nekakve ostale edukacije. No međutim, u tom periodu sam primijetila da bi bilo dobro imati jednu vrstu kartoteke svojih klijenata. Čisto iz razloga da mogu pratiti njihov napredak, što su do tad koristile. Jednostavno je meni stvarala jednu vrstu sigurnosti i profesionalnosti i tu jednostavno želju za boljim rezultatima mojih klijenata. Prije nekakvih možda par mjeseci sam u jednoj grupi naišla na prijedlog jedne gospođe za online naručivanje. Jer sam kroz rad primijetila da nekad u nekim trenucima ne mogu se potpuno posvetiti klijentici, jer zvoni telefon, šalju se poruke i jednostavno želite svima biti dostupni, ali to stvara jednu vrstu možda odsutnosti u tom trenutku kad ste s klijenticom. Prije nego što sam se odlučila, malo je u meni bila ta jedna skepsa kako će to moji klijenti prihvatiti, koliko su doista otvoreni za taj novi način naručivanja. To je zapravo išlo toliko tečno i klijenti su bili oduševljeni, zadovoljni. Jednostavno taj osjećaj da se mogu u bilo kojem trenutku naručiti, znači bilo to u ponoć. Jednostavno kad sam uvela Zoju sam mislila ok, imam par tih starijih klijentica, to njima neću ni spominjati. No međutim, evo imam jednu gospođu koja dolazi na pedikuru, znači gospođa ima 90 godina i naravno da joj nisam to ni planirala predstavljati. No međutim, ona je to vidjela na našim društvenim stranicama kad smo mi to uveli i ona je rekla ne, ti meni pošalji aplikaciju i ja ću se naručiti. Tako da evo i te starije generacije su otvorene za takve mogućnosti online naručivanja. Generalno mogu reći da sam stvarno oduševljena i da sam zadovoljna što sam se susrela sa takvim načinom naručivanja. Svakako preporučujem svim svojim kolegicama i mislim da niko ne bi trebao više se vraćati na ono što je bilo do sada u mom životu, da zvone telefoni, poruke. Ovo je potpuno jedno olakšanje i dobitak vremena obostrano.